na veliki, mali i oni najmanji. Lijepo vas je ponovno vidjeti u ovako velikom broju i nadam se da ste spremni za naše ovotjedne zanimljive talente, urnebesno simpatične malce sveznalce i beskrajno talentirane zvjezdice. Oni vam jedva čekaju ispričati svoju priču, ali prvo slijedi crtež tjedna. Njega nam je poslala naša vjerna gledateljica Maja Vidić iz Virovitice, pa uživajmo zajedno u njenom šarenom crtežu. Nakon šarenog crteža, vrijeme je za našu prvu ovotjednu priču. U Vinkovačkoj osnovnoj školi Ivana Mažuranića organiziran je Božićni humanitarni sajam, kojeg su pripremili učenici i nastavnici. Na sajmu je bila i naša ekipa i evo što je zabilježila. U Vinkovačkoj osnovnoj školi Ivana Mažuranića zavladalo je blagdansko ozračje, nije tek do razdoblja u kojem se nalazimo, nego i do učenika i nastavnika šeste škole, koji su svojim rukotvorinama prizvali svu ljepotu Božića, ali i mnogo važnije sve ono što on sa sobom nosi, radost, mir, nadu, ljubav. Ljubav prema drugom čovjeku, prema svojim sugrađanima u potrebi. Školski humanitarni božićni sajam priredili su kako bi pomogli udruzi Mladi protiv gladi u prikupljanju potrepština za socijalnu samoposlugu koja hrani 1004 obitelji iz cijele Vukovarsko-srijemske županije. Razgovarala sam sa gospođom Jelenom iz udruge Mladi protiv gladi i rekla da je velika potreba, tako da znači kompletno sve znači humanitarnog karaktera je, sva sredstva apsolutno idu udruzi Mladi protiv gladi. Nama ova škola već dugo vremena pomaže u donacijama hrane, ovo je prvi puta da smo ovakav jedan događaj složili. Drago nam je da su se ljudi odazvali, da su željni pomoći i drago nam je da djeca uče od malih nogu osjećaju za one manje sretne u društvu. A ideja o humanitarnom božićnom sajmu izrodila se iz jednog lijepog jubileja. Slavimo 10 godina kako se nalazimo u ovoj zgradi, omiljenom vašarištu, i kako smo razmišljali na koji način proslaviti. Znači, prvih 10 godina u ovoj lijepoj novoj zgradi, i onda smo odlučili da je najljepši način na kraju godine u 12. mjesecu organizirati humanitarni božićni sajam. A baš sve što se nudilo, djeca su sama izradila. Mi kao škola već 8. godinu kroz izvannastavnu aktivnost imamo domaćinstvo. Znači, djeca apsolutno sve ono što se radi u domaćinstvu, što smo mi starije generacije prije imali kroz nastavu, oni rade ovdje od šivanja, krojenja, tapiserija, imamo vrt, sade, uzgajaju, okopavaju, beru, kuhaju. Stoga ne čudi da se na štandovima vrijednih učenika našlo doista svega. Od najraznolikih božićnih ukrasa do domaćeg tijesta, seruma, krema, kolača, božićnog žita, cvijeća, čestitki, ali i dobre volje i nezaobilaznog osmijeha. Ovdje prodajemo različite čajeve. Imamo dvije vrste čajeva, jabuka, cimet, i imamo čajeve od naranđe. Onda krekere prodajemo, oni su najviše od palente rađeni i različitih sjemenki. Ovdje tu imamo, znači, bojali smo kao, kako se zove, teglice, i u njima se nalaze svijeće, i imali smo različite kapice, to ćemo još u drugoj turi imati. Keksiće, turšiju, ciklu, kiseli kupus, domaći sok od višnje, turšija, kako ste nju pripremali? Pa prvo smo rezali povrće i onda smo ga ostavili u ocatu i docat se to ukiselilo. Povrće iz vašeg školskog? Da. Mi smo na štandu 3D printanja gdje smo isprintali božićne ukrase. Ovdje vidite kuglice i slagalice od kojih se dobiju sanjke i jeleni, i ovdje vidite
te žetone koji se koriste za kolica u trgovini. Jeste li dugo radili na izradi ovog? Jesmo jako dugo, zato što treba oko sat i više za pojedine ukrase. Da nam... Ako sad im otvorimo djeci put, ako ih dobro usmjerimo, to će se vratiti budućim generacijama. Da su ova djeca itekako dobro usmjerena pokazao je upravo ovaj božićni sajam, a svi učenici dali su svoj obol u njegovoj organizaciji i uspješnoj realizaciji, a čestitka na tome odaslana je iz gradske uprave. Ponosim se na našu djecu, na osnovnoj školce i onoliko koliko su spremni sudjelovati u svim humanitarnim akcijama, a upravo ovaj humanitarni božić sajam je jedan od njih. Možemo vidjeti koliko su naša djeca kreativna, koliko su naša djeca vrijedna. Ponosim se sa našom djecom, sa našim mladima, jer nije džabe ona izreka na mladima budućnost ostaje. A upravo ovi mladi pokazali su svima i svojim potrebitim sugrađanima da anđeli postoje među nama. Gdje djed Božićnjak živi? Je li mu kuća na ledu ili na njivi? Zašto on sobove ima? I kako to poklone uspije podijeliti baš svima? O Božiću smo pričali s vrtićarcima malim. Na sva pitanja oni su vam odgovore znali. Pozdrav mali moji! Odlična ste ekipa. Ja vidim da ste vi ekipa iz Vinkovaca. Da. Je tako? Da. Pa da, iz Vinkovaca su ih djeca super vesela. A vi ste skupina... Sovice. Sovice, bravo. Prije nego što krenemo sa našim razgovorom, malo ćemo se bolje upoznati da znamo kako se ko zove. Ja se zovem Daisy, a ti se zoveš? Ena. E, Filip. Rita. Ante. Odlično, super ekipica. Recite vi meni ovako. Uskoro nam se bliži jedan blagdan. Znate vi koji? Božić. Uh-huh. I zašto mi slavimo Božić? Zato što je nova godina. Uh-huh. Za Isusa. Uh-huh. A tko je bio taj Isus? Mali. A gdje on živio? Na nebu. Mm-hmm. I što mi onda za taj Božić, prije tog Božića zapravo radimo? Jel nešto... Radimo keksiće. Kolačiće. I još mafine. Jel postoje nekako drvo za vrijeme Božića? Bor. Mm-hmm. I ja kažem bor. I ti kažeš, Bori, šta s tim borom mi napravimo prije Božića? Okitimo ga. Mm-hmm. Okitimo ga sa lampicama. Mm-hmm. I sa kuglicama. Pre kraja stavimo zvijezdu. I zvijezdu, odlično. I zašto se mi toliko veselimo tom Božiću? Zato što će nam jedan raz, ako budemo dobri, donijeti poklon. Čemu se vi? I još zato što će biti snijeg. Mm-hmm. A čemu se vi veselite? Što jeste već pisali pismo Djeda Mrazu? Ja ne još. Nisi još? Jeste vi već pisali? Ja nisam. Niste? Ja sam napisao, onda sam bačio smeće pa sam dva puta. Mm-hmm. I što se traži za uzgled? Zato što se tako bio dobro? Nisi ništa napisao da želiš nešto konkretno? Hoću, napišao sam PlayStation, ja sam napišao Ferrari na daljinski i od Livaković adres. Uh-huh. Što bi ti htjela od jedan raz? Htjela bi nekog kućanca, sliča i neki set što radi kao sladoleda. Uh-huh. Što bi ti volio da ti ne voziš nekog adresa? Ja bi volio da mi donese kao se zove Kale Kozor Djeglam na mjesec. Na mjesec bi volio. I još svremijski brod i još kada počne taj svremijski brod letjeti ima dva pištolja i još onda ja mislim da ga moramo
pokucati. Uh-huh. Što bi ti voljela, Djeda Božićnjaka? Pa ja još to nisam smislila. Još ćeš razmisliti? Da. A čega, kako nama donesete poklone? Ima neke sanke koje uvuku oni neki, kako se ona zove, životinje. Hoćete pomoći? Sobovi. Sobovi? I onda oni to vuku i djeda raz ima neku vreću koju donese to djeci. Mm-hmm. I još ti jeleni lete. Kako oni mogu letjeti? Otkud? Inače jeleni, koliko ja znam, u šumi ne mogu baš letjeti. A zašto od djeda Božićnjaka ti jeleni sobovi lete? Zato što im da nekih čarobnih prah. A kud njemu taj čarobni prah? Iz ruke. Iz ruke? Mm-hmm. Možda ga i napravi. A čekajte, jel on sve te poklone uspije sam napraviti? Ne. Ili ima neke pomoćnike? Ima pomoćnike. Znam je. Koje? Pa imaju one kao što imaju kapice, one neke, zabrala sam kako se one zove. Djeda Mraz im ima pomoćnike. A ko su pomoćnici? Vilenjaci. Vilenjaci? I Patući i baka Mraz. I baka Mraz. Mm-hmm. A koliko djed Božićnjak ima godina? Što mislite? Ja mislim da ima 100. 100? Mm-hmm. A gdje on živi? Na sjevernom polu. Jeste kad zamišljali taj sjeverni pol? Kako taj sjeverni pol izgleda, osim što je jako hladno? Pa nekako ima leda i pada stalno snijeg. A zašto on baš tamo živi? Zašto nije otišao u Španjolsku gdje mu je toplo? Zato što... Šta mislite? I tamo se može ubući toplo i tamo mu nije vruće. Ako otiđe tamo je toplo i onda on ima ono debelo dijelo i onda mu može biti vruće, a tamo mu nije vruće, zato se ima debelo dijelo. A kako ono u samo jednoj noći svoj djeci svijeta uspije donijeti poklon? Kroz dimnjak se. Uh-huh. I zato što su ti sobovi jako brzi. Uh-huh. Kako se uspije provući kroz dimnjak? A znamo da on njega ima malo, ha? Nije on baš mršav? Da. Moramo očistiti dimnjak prije nego što on dođe da ne bi bio prljav. Da. A što biste rekli ta baka Mraz? Što ona njemu pomaže? Ona njemu šiva odjeću. Ja njemu pomaže dijeliti poklone. Isto. A jel oni imaju djece? Ne. Oni imaju svu djecu svijeta koji poklanjaju poklone. A što sa onom djecu koja nisu bila dobra? Njima ne daju poklone. Ja isto da njima ne daju. I dobio od Krampusa, nažalno u Krampusa i onda dobije šibu. I onda šibu. Jeste vi dobili šibu? Ne. Ne, pa kad ste vi dobri, a dobra djeca, dobe i slatkiše. Idemo sada pogledati tamo jer imamo mi kakvih slatkiša da vam donesemo pa da se malo počastimo. Može? Da. Ajmo! Daj peticu! Prošlog vikenda upalili smo i četvrtu posljednju svijeću na adventskom vijencu. Kako u svojim domovima, tako i u gradskim središtima. Nakon svijeće nade, mira i radosti, na red je došla i ona koja simbolizira ljubav, a naziva se još i anđeoskom svijećom. Svjetlo su na vijencu u Vinkovcima upalili župljani župe Svetoga Vinka Palotija, a nakon toga Vinkovčani su mogli uživati u dječjim izvedbama Hrvatske, ali i stranih božićnih pjesama u izvedbi školskih zborova osnovnih škola. Donosimo vam dio atmosfere s božićnog koncerta.
Ljubav pokreće svijet. Često se to kaže, a prosinac je mjesec u kojemu smo više nego ikada spremni dijeliti ljubav s drugima. Posljednja, no ne i manje važna, anđeoska svijeća, svijeća ljubavi, upaljena je i na adventskom vijencu u Vinkovačkom gradskom parku. A na istome mjestu u ovo adventsko vrijeme uljepšali su i dječji glasovi. Članovi zborova Vinkovačkih osnovnih škola svojim su izvedbama božićnih pjesama, što hrvatskih, što stranih, mnogima uljepšali ovu večer. Koncert Vinkovačkih školskih zborova upotpunio je adventsko ozračje u gradu na Bosutu, a razmjena darova bila je obostrana. Nakon svake izvedbe, pljesak za mališane od publike, koji su djeca pak uz prigodne pjesme uputila i prigodne poruke. Kako ti je danas bilo na ovom koncertu? Pa, bilo je super i zadovoljan sam. Koje ste pjesme sve izvodili? Pjevali smo Bijeli Božić, Ljubav se rodila i Sretan Božić svakome. I što bi poručio svim ovim posjetiteljima, građanima koji su vas došli vidjeti? Vidjeli smo da su super reagirali, da su vam pljeskali, da su se smijali, da su se veselili zajedno s vas. Pa da lijepo provedu Božić, da budu sa svojim obiteljima i da budu zadovoljni. Inače si u zboru? Da, jesam. Koliko već dugo? Pa imam i u crkvenom sam zboru već 2 godine otprilike i sad u ovom zboru školskom. I što radite na zboru? Pa pjevamo se, radimo pjesme i tako učimo glazbi. Kako ste ove pjesme odabrali? Jeste vi to predložili ili profesorica? To je profesorica izabrala. Ko ti je najdraža od te 3 pjesme? Sretan Božić, zato što ja pjevam. Kako je biti solist zapravo u jednoj pjesmi? Jedno pjevati kad svi zajedno pjevate u glasa, jedno kad ipak moraš uzeti sam mikrofon. Pa nekad je malo problem, ono trema i to, ali nakon nekog vremena to prođe. Jel bilo je trema? Pa nije, da, sad nije bilo. Ali bilo hladno? Bilo je hladno. Kako je bilo? Pa, malo stresno, ali dobro. Zašto stresno? Pa ne znam, prvi put koncert i nastup sve. Prvi put si na koncertu, znači? Da. I kako je to zapravo biti u zboru, pjevati kada sa prijateljima možeš dočarati nekakve stihove? Pa lijepo i ugodno. Kakva je bila publika? Super su bili, stvarno. Jesi očekivao da će doći toliko ljudi? Ne, očekivao sam manje. Hoćeš, ako bude ovako koncerta i sljedećeg godina, hoćeš biti dio toga? Hoću. Glazbenu ljestvicu božićnih pjesama učenici su visoko podignuli, ali još važnije, mališani su božićnim pjesmama zagrijali srca građana, napunili ih glazbenom radošću i uljepšali im ovo božićno vrijeme. Smiju, u peću i gniju,
Sretan Božić svakome poručili su ovi mališani pjesmama iz Hrvatske i drugih krajeva svijeta, šireći tako svoju ljubav poput svjetla četvrte svijeće na adventskom vijencu i poželjevši svim na zemlji mir i veselje. Nakon priče o glazbi, prisjetimo se još jednom crteža tjedna. Dragi moji, s crtežom tjedna završit ćemo ovo tjednu šarenu epizodu emisije Tko zna zna. Ali družimo se u isto vrijeme na istom mjestu za 7 dana, a do tad mi ostanite dobri, zaigrani, veseli kao i do sada. I ne zaboravite mi crtati i pisati na adresu Trg doktora Franje Tuđmana 2, 32100 Vinkovci za emisiju Tko zna zna. Ili na našu mail adresu tkoznazna@vktv.gmail.com kada ću vaše crteže pokazati i u sljedećoj emisiji. Uživajte u praznicima i kolačićima i puse svima i bok!